Mislim da je bilo dosta manipulacija i zloupotreba, ali dosta i nerazumijevanja onog istinskog u vezi regionalizacije. Naime, Hrvatski sabor je voljom ove većine, naravno da smo svi su glasali za taj zakon, još 2009. godine donio zakon o regionalnom razvoju. Ono što se nalazi u programu Kukuriku koalicije nije nikakav novi, za sada nikakav regionalni ustroj u smislu smanjenja općina, u smislu prekrojavanja županija i nekog novog političkog ustroja, odnosno teritorijalnog ustroja unutar same Hrvatske, nego se radi o nečem što mislim da je korisno za svakoga, za svaku općinu, za svaki grad, za svaku županiju, a onda za Hrvatsku u cjelini. Naime, mi dobro znamo da, nažalost, nismo osigurali sva sredstva iz pretpristupnih fondova i to više ne želimo učiniti, odnosno mi sutra kad budemo u poziciji vlasti ne želimo propustiti tu izvanrednu priliku da iskoristimo bespovratna sredstva koja znače veliki regionalni razvoj. U kojem smislu? Da dosta programa iz Europske unije ima koji su namijenjeni ne samo jednoj općini i samo jednom gradu, jer to su onda za njih mali projekti, nego upravo oni vide ozbiljnost jednog projekta gdje više općina i više gradova sudjeluju u takvom jednom projektu. I ono što je na kraju krajeva i na tragu tog i zakona koji smo mi u Hrvatskom saboru donijeli 2009. godine, a i u našem programu, da regionalno vijeće nije nikakvo tijelo koje bi bilo nadmoćno, gdje bi jedna županija imala nadmoć, gdje bi nad drugom, gdje bi jedna općina ili jedan grad ne bi znao je li u ovoj županiji ili ne. Ne. Dakle, za sada ostaje sve po starome, osim da je to jedna operacionalizacija kako povući sredstva. Što znači da će općine i gradovi unutar svoje županije i jednako tako i županije predlagati na tom zajedničkom regionalnom vijeću svoje projekte. Nijedan projekt neće moći biti odbačen, nego dapače na takav način udruživanjem kroz takve regionalne samo projekte u smislu povlačenja sredstava za određeni projekt, ponavljam, za određenu općinu, za određeni grad i za određenu županiju. Eto, to je sve što se tiče toga. Dakle, jedna efikasan način povlačenja, prije svega povlačenja sredstava. Dakle, nema on ni svoje središte, nema ni svoje političke predstavnike, svi su samostalni u onom smislu pune afirmacije i samostalnosti jedinica lokalne samouprave, ali to ih na jedan način tjera da budu odgovorniji što se tiče sredstava i proračuna vlastitih, da ne troše proračun, odnosno novac poreznih obveznika iz svojih općina i grada, kad takva sredstva besplatno stoje na raspolaganju. Evo, ja dolazim iz Zadra, kada sam prigovorila našoj gradskoj vlasti zbog čega svi su povukli neka sredstva, grad Zadar samostalno ni jednu jedinu lipu. Ja sam dobila odgovor da nije bilo krize i da onda nisu trebali takva sredstva. Pa molim vas, koji to bogati pijani milijarder ne treba besplatna sredstva? Valjda samo ona vlast koja ne želi da se kontrolira gdje idu novci poreznih obveznika. A gdje vidite Ličko-senjsku županiju ako pobjedite? Pa ja mislim da Ličko-senjska županija konačno, dakle mi imamo iskustvo i vlasti, ali i iskustvo oporbe, da ovo je jedan dragulj. Vi znate da mi svi iz 9. izborne jedinice rado dolazimo ovdje, da je to jedan potencijal da se vidi, koji ne bi bio umjetan, gdje ljudi vole ovdje živjeti, dakle, ali koji loše žive, nema posla, a toliko prirodnih kapaciteta. Mislim da je to prva zadaća. Prva zadaća i u onom našem gospodarskom projektu revitalizacije onih industrija koje su bile, prije svega ovdje drvna industrija i ostalih industrija koje su zamrle, a gdje naši ljudi koji žive ovdje imaju toliko dragocjeno iskustvo. To je nešto što vam moram reći, gdje se posebni strukturni fondovi daju iz Europske unije, koja je sama bila začetnik potpuno proglašene politike, onda pa i sama dolazi k sebi i sama ima snage priznati da je radila na deindustrializaciji u pojedinim zemljama, pogotovo u zemljama istočne Europe, da se to pokazalo kao vrlo loše i da je upravo posebni stimulansi idu za revitalizaciju i obnovu industrija, prije svega onih koji su postojale, dakle gdje imate već stručnu radnu snagu.
Pa ja mislim da je ovako suđenje i više Sanader nije problem. Ja bih rekla niti vlasti, niti oporbe, a još manje oporbe. Mi smo nažalost bili u pravu kada smo upozoravali, dakle, na nešto što je bilo evidentno. Stvari su bile toliko evidentne da nije htio vidjeti samo onaj ko nije htio te stvari vidjeti, o toj jednoj bahatosti, o trošenju novaca. Mi smo i snažna politička stranka pa smo znali koliko je ta jedna diskrepanca na kraju krajeva. Ljudi su pričali kako se dijelio novac, ali sada sve te stvari prepustimo tijelima progona. Nama je, što se tiče toga, nažalost smo bili u pravu, ali savjest mi je mirna da smo mi, koliko smo mogli kao oporba, upozoravali, mogu reći i ja osobno, i da smo imali osobne diskvalifikacije, da su naše obitelji proživjele traumu zbog tog čovjeka koji je stavio pod čizmu i pravosuđe i medije. Srećom toga više nema. Prema tome, gospođa Kosor, ono što govori, evo mi smo otvorili borbu protiv korupcije. Ne, oni više jednostavno nisu mogli spriječiti borbu protiv korupcije, a to je jedna bitna razlika. Dakle, ono što je nama kao političarima važno, da se takav model razotkrije, koje smo, gdje ljudima više manje bilo jasno, ali sada i kroz tu jednu pravnu proceduru i pravni proces koji je specifičan i koji se koncentrira samo prema određenoj osobi za određena djela, ali mislim da je u cjelini važan i prevažan za Hrvatsku, pa i kao i prema čitavoj Europi, da takav model vladanja više ne može opstati i da Sanadera, u navodnike, je možda bilo i bit će ih, ali sustav mora onemogućiti takve osobe, dakle, da uopće mogu tako dugo opstati u političkom životu. Dakle, nama je jako važno da se razotkrije taj model vladanja i da se on osudi kao takav. Govorim o političkoj ovdje osudi, o političkoj odgovornosti svih onih koji su bili oko njega, koji su znali i nisu znali i tako dalje, ali taj model vladanja se ne smije više u Hrvatskoj ponoviti. Mi smo čuli koliko je puta Sanader rekao kako ne dozvoljava nikome da voli Hrvatsku kao što je on voli. Nažalost, sad vidimo s koliko se nula piše to njegovo rodoljublje. Hvala vam lijepa vama i lijepi pozdrav vašim gledateljicama i vašim gledateljima.